Po našoj procjeni, onako kako smo se tehnički opremili u ovim uvjetima u Državnom izbornom povjerenstvu, to će trajati između 3 i 4 sata. Nakon toga, kada utvrdimo najmanje 10.000 pravovaljanih potpisa, izdaćemo nam potvrdu o predanoj kandidaturi. Zahvaljujem svima koji su mi pomagali u prikupljanju potpisa i onima prije svega koji su svojim potpisom dali povjerenje mojoj kandidaturi. Poručujem da su ljudi možda malo preoptimistični. Situacija je uvijek ozbiljna, treba se boriti. Dok se ne izbroji zadnji glas i ne kaže pogledajte semafor, priča nije gotova. I tako uvijek u životu, a posebno u kompetitivnoj i tvrdoj utakmici kao što je politika. U današnjem trenutku u Hrvatskoj, pa i u svijetu. Dakle, hvala svima onima koji su stali na štandovima. Bio sam i sam tamo, prikupio par stotina potpisa. Gledali smo kako to drugi rade, bit će interesantno vidjeti s čime će doći. Mi smo svoje prikupili doslovno na ulicama i trgovima hrvatskih gradova, manjih gradova. I to je to, 3 dana, dakle 2 dana kraće nego prije 5 godina. Dovoljno. I želim još reći da sam prije 5 godina zaista u dobroj vjeri, s nekakvim možda i zanosom i optimizmom računao da će mandat biti mandat suradnje. Kandidirao sam se tada vidjevši da je u stvari neka vrsta, da je pluralizam na neki način, neću reći ugrožen, ali da nije dobro da jedna stranka i jedan čovjek, a to je sad eskaliralo, drma Hrvatskom i radi doslovno šta hoće, bez ikakve odgovornosti prema kome, bez obzira na jedan duboko ciničan način. To je nažalost zadnjih 5 godina progrediralo i poprimilo vrlo ozbiljne razmjere. Meni to nije drago, mogu reći i ponovit ću da ću se tome suprotstavljati i malo mi je žao da se mandat svodi na suprotstavljanje, ali tu smo. Hrvatska demokracija sa takvim čovjekom i njegovom uskom grupom ljudi, uvijek i tako, je ugrožena. Nije ugrožena vitalno, ali je ugrožena funkcionalno. Pluralizam koji nam treba, ne kakofonija, ne kaos, pluralizam je ugrožen, sve se kupuje, svime se manipulira i one iste vrijednosti koje sam zagovarao ne prije 5 godina, nego cijeli život. Netko će reći da sam eklektičan političar, što god to značilo, ali nisam prevrtljiv. Zahvala po 3. puta svima, stajat ću tu za hrvatske ljude, hrvatske institucije, za hrvatski ustav, tko god i što god netko mislio o tome i kako god tumačio, poštivao sam ga i štitit ću ga od nasrtaja drugih. I kad je u pitanju Hrvatska vojska, institucije, davanje, odavanje i podavanje Hrvatske, pa čak nekada i svođenje Hrvatske u ratove i opasne situacije kojima ne da nismo dorasli, nitko im nije dorastao, ni 1000 puta veći od nas, nego nam tamo nije mjesto i naša djeca i unuci tamo ići neće dok sam predsjednik Republike. To sam slušao od građana, ne samo u ova 3 dana, nego u zadnjih nekoliko godina. Kod toga stojim čvrsto, ne želim nikome loše prima facie, prema svakom sa dobrim namjerama, otvoreno, ali bez naivnosti i bez lakovjerja. To je to. Hvala vam i još jednom poziv svima koji namjeravaju izaći na izbore, da izađu, da mi daju svoje povjerenje. Oni koji se još kolebaju, neka razmisle, neka izađu i nije gotovo, treba se boriti do kraja, a na kraju ćemo gledati semafor i uvjeren sam radovati se. Hvala. Možemo li čuti koliko